Male tajne velikih reformatora Madura i Plenkovića. Što je to dobro izašlo iz referendumskih inicijativa i kuda vodi medijsko natjecanje u suzbijanju slobode govora. Ja sam Mate Mić, a vi gledate Reakciju. Venezuela. Zemlja u kojoj se u tjednu nabavu ide kamionom, ali ne zbog velike mase stvari koje prosječan čovjek može kupiti, nego zbog sulude količine novčanica koja mu je za to potrebna. Prosječan obiteljski ručak košta oko 30 milijuna bolivara. I dok vam ta količina hrane stane u 2 prosječne vrećice, novčanice vam zauzmu cijelo stražnje sjedalo obiteljskog automobila. Predsjednik Maduro dosjetio se genijalnog rješenja za ogromne probleme s inflacijom od čak 1.000.000% i uveo novu valutu. Novi bolivar sad vrijedi 100.000 starih, pa se po paket žvakaćih guma ili cigareta, ako ih uopće nađu u trgovinama praznih polica, ljudi mogu uputiti bez teretnog vozila. Srećom pa ne živimo u takvoj državi, zar ne? Ali ako je vjerovati Svjetskom gospodarskom forumu, živimo u sličnoj. Na nedavno objavljenoj ljestvici globalne konkurentnosti za 2018. naša je Hrvatska u nekoliko kategorija uz bok Madurovoj Venezueli. U kategoriji administrativnog tereta za tvrtke Venezuela je predzadnja 139. a Hrvatska ju prati u stopu kao 138. Kad je riječ o rješavanju sporova za tvrtke, Venezuela je posljednja 140. a Hrvatska pretposljednja. A kako se prilagođavamo promjenama? Tehnološkim, ekonomskim, demografskim i društvenim. Gotovo jednako loše. Venezuela je tu 139. a Hrvatska 133. Svi veliki reformatori poput Madura i Plenkovića imaju dugoročnu viziju za svoju zemlju. Ljestvica globalne konkurentnosti gotovo ih jednako vrednuje, pa tako u kategoriji dugoročna vizija vlade Madurova Venezuela zauzima 139. mjesto, a Plenkovićeva Hrvatska 135. Jedno mjesto ispred nas je Bosna i Hercegovina. Međunarodni protektorat u permanentnoj ustavnoj krizi s 3 dugoročne vizije koje međusobno nemaju dodirnih točaka. Nema mjesec dana da je premijer Plenković upozorio javnost da ne nasjeda na priče da nema strukturnih reformi, jer da su one tu i provode se. Ova ljestvica na kojoj kad se sve kategorije uzmu u obzir, Hrvatska ne stoji dobro, ali je ipak bolje plasirana od Venezuele, još jedna potvrda da su stručnjaci u pravu kad kažu da stvari idu puževim korakom i da se suštinski malo toga mijenja. Pravosuđe kao rak rana ostaje netaknuto, a veliki potrošači, mirovinski i zdravstveni sustav doživjet će tek kozmetičke promjene. To je ta stabilnost o kojoj toliko slušamo i koja nas drži uz bok najgorima, jer vladajućima nije prioritet spasiti državu, nego sebe. Sad je i službeno. Nijedna referendumska inicijativa nije prikupila dovoljan broj potpisa. Nema tu iznenađenja, jer je velika koalicija HDZ-a i SDP-a od prvog dana i na državnoj i na lokalnoj razini činila sve da sabotira volju naroda. No narod se pokazao puno žilavijim od očekivanoga, pa im nije preostalo ništa drugo nego primijeniti vrlo mutne kriterije pri provjeri potpisa. Iako naslovnice pune priče o djeci i mrtvima koji su navodno potpisali, Kuščevićevo izvješće pokazuje da su takvi primjeri velika manjina u ukupnom broju nevažećih potpisa. Većina nevažećih potpisa proglašena je nevažećima zbog suludih razloga poput nečitkosti koja je subjektivna kategorija, ispravki koje su lako se mogle dogoditi na licu mjesta kad bi potpisnik pogriješio pri ispunjavanju ili istog rukopisa kod više potpisnika, iako nema ništa nepravilno u tome da jedan član obitelji ispiše podatke za sve, a onda drugi svaki za sebe stave potpis. Zašto je važno da svatko vlastoručno upiše podatke kad je potpis taj koji potvrđuje da ti ljudi stoje iza referendumske inicijative? Manjinski partner u vladi podnio je kaznenu prijavu protiv organizatora građanskih inicijativa Narod odlučuje i Istina o Istanbulskoj, a većinski će navodno dozvoliti provjeru nevažećih potpisa nakon što su 4 mjeseca s njima radili što su htjeli bez ikakve kontrole. Zanimljiva je to igra dobrog i lošeg policajca koja neće dati rezultata, jer je sjeme nepovjerenja u vlast posijano i HDZ je ovime nepovratno izgubio dio birača. Zapravo je to nepovjerenje u vladajuće najveća korist koju smo mogli izvući iz referendumskih inicijativa i vukovarskog prosvjeda. Vlasti nikad ne treba vjerovati, ni našoj,
ni njihovoj, nego ju stalno testirati i provjeravati. Hrvati su vlastima predugo vjerovali i završili s gaćama na štapu. Važna lekcija je naučena, a borba za bolji izborni sustav i izlazak iz Istanbulske konvencije tek je počela. Predavanje Don Damira Stojića u Zagrebačkoj školi za modu i dizajn nakon pritiska medija naprasno je otkazano. Kao vanjski predavač, poznati studentski kapelan trebao je srednjoškolcima govoriti o vjeri i mladima. V.d. ravnateljice Maja Dadić-Žeravica objasnila je da se nastava u školi uvijek skraćuje kad dolaze vanjski predavači, ali to nije ublažilo hajku. Mediji su tražili i očitovanje Ministarstva znanosti i obrazovanja, iz kojega je priopćeno sljedeće. Stav ministarstva je da učenici i radnici škole koji nisu vjernici ili nisu vjernici većinske katoličke vjeroispovijesti ne budu dovedeni u diskriminirajući položaj. Dakle, da se takve i slične aktivnosti organiziraju tako da ne budu obvezujuće za sve učenike. Nadležnost je i obveza svake školske ustanove planirati i provoditi kulturne, javne i ostale aktivnosti u skladu s propisima, pri čemu su dužne zaštititi prava i interese svih učenika. Iz ove je priče jasno kakvo društvo priželjkuju mediji i takozvani liberali koji vode resor znanosti i obrazovanja. Društvo u kojemu se svećenici smiju obraćati samo katolicima, dok se ostalu djecu nastoji odmaknuti od njih kao da su kužni. S druge strane, gostovanja predstavnika LGBT udruga po školama ne izazivaju nikakvu posebnu buru. Niko ne maltretira ravnatelje i ne traži očitovanja od ministarstva. Takva su predavanja normalna, odvijaju se unutar redovne nastave za sve učenike i nitko to ne problematizira. Primijenimo li istu logiku, dakle ako svećenik smije govoriti samo katolicima, onda se LGBT predavači trebaju obraćati samo homoseksualcima i ostalim seksualnim manjinama. Nije li bit takvih predavanja da učenici nauče razumjeti onog drugog? Jest, osim kad je taj drugi vjernik katolik. Trend u društvu jasno je vidljiv. Potiče se LGBT-ovce da izađu iz ormara, a vjernike se silom gura u ormar. Dok se nama otvoreno poručuje da budemo vjernici u svoja 4 zida, kad se takvo što kaže LGBT-ovcima, automatski vas se optuži za homofobiju, transfobiju i ostale manje poznate fobije. Ovakvo stajalište ministarstva posebno je porazno kad se uzme u obzir da ga trenutno vodi žena koja se navodno zalaže za obrazovnu reformu. U tom novom obrazovanju u središtu bi trebali biti učenici koji se uči kako kritički misliti. A kako će ih se učiti kritičkom mišljenju ako nikad ne čuju ništa drugčije? Što bi oni trebali kritički promišljati? Suhoparne činjenice ili drugčije ideje? Toliko o reformi i kapacitetu ministrice Divjak da ju provede. Ništa manji tragičari u ovoj priči nisu mediji, koji su se na kraju stali natjecati ko je najviše zaslužan za otkazivanje Stojićevog predavanja. Oni koji žive od slobode govora sad se upiru dokazati čiji je poziv bio presudan da se ista ta sloboda govora u Zagrebačkoj školi mode i dizajna suspendira. Don Damir Stojić dugo godina radi s mladima i njegovi su govori i propovjedi dostupni putem interneta i mobilnih aplikacija. Koga želi čuti, čuće ga i nikakvi politički i medijski pritisci to ne mogu promijeniti. Živimo u vremenu kad mladi toliko jednostavno mogu doći do sadržaja da su svi pokušaji cenzure uzaludni. A ovi koji zaustavljaju Stojića završit će kao i oni koji su svojevremeno zaustavljali Reuters. Assertion.